Dragan Bogdanić, ministar zdravstva i socijalne zaštite, juče izjavio da će liječenje 28-godišnje Dijane Bijelić, majke dvoje djece, biti nastavljeno u Banja Luci, koja, kako kaže, raspolaže svime što je potrebno da bi se ona liječila. Brže bolje reagujući na prilog objavljen na BN televiziji, u izjavi za samo odabrane medije, među kojima nije naša medijska kuća, Bogdanić je još rekao da osiguranici Fonda zdravstva Republike Srpske nemaju potrebe da se liječe na strani. Ja sam sinoć gledajući dnevnik vidio da imamo ovdje jednu našu bolesnicu iz Modriće koju sam ja bio mišljenja odmah da se može pomoći u kliničkom centru, odnosno centru za radioterapiju i evo danas smo zajedno ovdje sa docentom Mileusićem da vidimo što mi to možemo uraditi i o detaljima, odnosno o načinu liječenja ove bolesnice u univerzitetskoj bolnici i u centru za radioterapiju. Dalibor Bijelić, Dijanin suprug, kaže da porodica ne pristaje na ponudu ministra Bogdanića. Nije tačno, nije istina da smo pristali da se Dijana liječi u Banja Luci. Mi to nismo izmislili, nije to nama palo s neba ili ne znam već kako, na preporuku doktora, stručnog tima doktora iz Kliničkog centra Srbije, na predlog njih mi idemo u Istanbul da pomognemo Dijane. To je i njena želja i niko nema pravo da opstruiše njenu želju i volju za životom. Ona je mlada i ima pravo da živi. Iako Dijana u Dobojskoj bolnici leži već neko vrijeme na intenzivnoj njezi neurologije, sam ministar priznaje da je za njen slučaj saznao tek iz medija. Dijanina porodica, zatečena izjavom ministra Bogdanića, pita se zašto, uprkos preporuci ljekara iz Srbije da se Dijana uputi na liječenje u Tursku, ministar misli da se teško oboljela Dijana može liječiti u Banja Luci. Tim prije što je javna tajna da su ovdašnji političari i njihove porodice za ozbiljnije medicinske tretmane odlaze van granica naše zemlje. Dalibor je ubijeđen da će ovim potezom ministra Bogdanića biti samo otežano prikupljanje novca za Dijanino liječenje u Turskoj u akciji koju je pokrenula BN televizija. Odlazak na liječenje u Tursku porodica vidi kao jedinu šansu, samo sa jednim ciljem, da djeci Dijane Bijelić ispune želju da im majka ozdravi.